sazoru mirovanje Darka Horvata kao novog ministra gospodarstva, poduzetništva i obrta, a dosadašnji ministar poljoprivrede uz tu svoju funkciju preuzeo je dužnost potpredsjednika vlade zaduženog za koordiniranje svih aspekata koji se odnose na gospodarstvo i na strukturne reforme. Riječ je o ministru Tolušiću, dakle ići ćemo prema predsjedniku Hrvatskog sabora za imenovanje i izglasavanje ovog tjedna povjerenja i novom potpredsjedniku, ministru poljoprivrede i ministru gospodarstva. Danas smo također raspravili sve pripreme koje su nam preostale za održavanje izvještajnog sabora Hrvatske demokratske zajednice koji će se održati u subotu. Prošli smo još jednom statut, dogovoreno je jednoglasno da je nacrt statuta nakon našeg središnjeg odbora još nekoliko sugestija koje su uvrštene u taj tekst prihvatljiv svim članovima Nacionalnog vijeća i predsjedništva. Očekujemo još jednu raspravu na središnjem odboru koja će biti u četvrtak i potom i raspravu i usvajanje novog modernog instituta na općem saboru u subotu.